me odnese do onog malog. Idem obući hlače. Hej, susjede! Jesi li ti spreman za tornado? I Margaret je trebala napustiti kuću. Tornado mi je uništio procese. Žao nam je. Jesmo li živi? Mislim da jesmo. Pomoć! Žao mi je. Ovo odlazi do... Sandy, ne možeš ga spasit, ali moraš spasit sebe, zato bježimo. Dobro. Pa, gdje sam stao? Bravo! Ne, moja kabina. Pratite me na novi izazov. Hej, dečki, jeste li odlučili graditi kuće? To je sjajna ideja. Ovo mjesto će sigurno biti savršeno za svakoga. Svi, jeste li sigurni? Ovo je odvratno. I imam ideju. Kupit ću još Lego kockica i napraviti divnu lijepu kuću. Tamo je moj paket. Super! Toliko ljepših pramenova. Napravit ću nešto najljepše. Puna kuća ikad. Bolje nego ona koju sam imao prije. U redu, uzet ću par blokova ovdje i ondje. Zelene, plave i naravno trebat ćemo lijep krov. Gotovo je! Tako sam sretan što ću ovdje živjeti. Nemam novca da išta kupim, pa hajde da uzmemo ovo. Ove kutije će biti savršene za moju buduću kuću. Pa, moju buduću kolibu. Selotejp je moj. U redu. Kako fantastična kuća. U redu? Trebamo napraviti neke prilage. Da si me prekinuo. Ima prozor. Više svjetla nikad ne škodi. Wow, tvoja kućica izgleda tako slatko. O Bože, što je to? Moram odmah otići u spa centar. Ali prije toga, naručit ću si prekrasnu novu kuću. Ne. Ovo izgleda kao to. To je dvorac. Što je to? Dvorac. Svaka princeza je uvijek dostojna dvoraca. Tako je lijep. Hej, ne gledaj i ne diraj ga. Tako je lijepo. Dvorac mi stvarno odgovara. Sretni smo! U našem susjedstvu je ultra bogata djevojka po imenu Sandy. Što nam Kupila možete si je reći? prekrasan dvorac. To je zanimljivo. Dobar dan. Tko si ti do vraga? Makni se s mog posjeda! Naljutit ću se. Prestani! Ne diraj moju kameru, čovječe! Bježi odavde! Kakva noćna mora! Izgleda li moja kabina stvarno previše jednostavno? Imam ideju. Moja kuća je od kartona. Oboji je kako god želiš. ne mogu. Sve se može obojati kada nemaš potrebne materijale. Pojedi to! Gotovo! Ispalo je tako prekrasno! Kate, jesi li vidjela moj... Ažurirana kuća? Da, sjajno. Želim ažurirat svoju. Navijač. Imam nešto. I naravno zastava na vrhu. Wow! Klik. Moramo to snimiti na TikToku što prije. Pa pretplatnici, pogledajte moju novu kuću. A tamo je i moj prijatelj. Bog? Trebao si me upozoriti. Za mene idem se osvježiti, bok. Mogu koristiti svoju šminku za bojanje svog zamka. Nadam se da ovo izgleda mnogo bolje. Nekoliko vapnenaca i drugog nakita i naravno zastava s mojom slikom na njoj. Wow, ovdje je tako lijepo. Šizu li to Gracie alo Kristo? Jesu li jestivi... U redu,
Moram maknuti obožavatelje da ovdje ne uđe svakakvi ljudi. Jesi li to vidio? Siromašni nisu dopušteni. Je li jasno? Nisam ni imao volje ući tamo. I ja ću napraviti svoje hlače, ali bit će slađe od tvojih. Dobro, to je Nevjerojatno! Wow, klinac! i pravi ogradu. Da, smislio sam briljantnu ideju za ogradu. Ovo je tako slatko. Tako lijepo i prekrasno. Sandy, što je to? O, baš je lijepo živjeti kad svi rade stvari za tebe. O, pazi na novčano drvo. Živjeli. Savršeno. Želim biti sama. Ne mogu se opustiti. Napravit ću stazu od šarenih M&M's-a. Oh, kako lijepo. To je također ukusno. Oh, kako lijepo. Za prodaju je stvarno dobar, a ova pića... Pa, to izgleda jako jednostavno. Upravo ću... Htio sam napraviti i neke cool stvari. Malo drva i... Neka snaga. Ovo će biti lijep puteljak. Cvijeće, naravno. Samo pogledaj to. Čak ima i mjesto za sjedenje. Što? Evo, da. Stavi loptice u zdjelu. To je savršeno. Oh, hvala ti. Imam cijelu zdjelu šarenih loptica. Brittany, dođi ovamo. Ovo je tako cool. Loptice su nevjerojatne. Sandy, želiš li doći? Nikada u životu. Ovaj dvorac izgleda lijepo izvana, ali iznutra je pomalo tužan. O, što je ovdje? Dobro, bijeli? I što još ima? Oh, izgledam ljepše ovdje. A, gotovo s tim još nekoliko drugih stvari i to izgleda. Potrebno je više novca za dekor. Evo ga, osim posla gospođice. Savršena soba za princezu poput mene. Oh, tako je super razbacivati novac. To je tako zabavno. Trebala bih napraviti nešto super i u svojoj kući. Da vidimo. Postavit ću LED svjetla i imat ćemo zabave ovdje. Samo pogledaj! To su moje životinje. Pa možemo ići spavati. To je gotovo. Kate je uredio kabinu unutra. To želim i ja. Hajde da pronađemo nešto zanimljivo u smeću. Pa, uzet ću cijelo ovo. Vratit ću to. Oprosti. Okej, da vidimo. Budi savršen! Dakle, Kat, hoćeš živjeti sa mnom? Što je to? Neki crteži. To je baš fora. I malo rukotvorina. Što je to? To je bilo čudno. Čekaj, razgovarajmo o tome. Žao mi je. Ne moraš me slijediti. Najviše vremena provodimo u kupovini. Britanija! Što djevojke rade tamo? Mislim da trebamo nešto poduzeti. Da vidimo. To je toliko puno. Nisu me zvali da pomognem njima, pa ću izvesti malu smicalicu. Što je to za smrad? Ne! Jedej! Zovi hitno! Molim te ne umri. Ne želim umrijeti. Krpa gubitnika i moramo eliminirati Kate. Pušem Britney! Maši rukama! Što se događa? Ko razbija moju kuću?
neće funkcionirati. Žao mi je! Cuphead. Znati će kako da me ne pozovu da se igram s njima. O ne! Doviđenja. Kate, oprosti! Sandy, zar nisi ti to učinila? To nisam bila ja. Pa, u nevolji si. Kate, jesi li spremna? Idemo na White Castle. Uništili ste naš dom, mi ćemo uništiti vaš. Pazi, Sandy, dobit ćemo te. O ne, napadam. Ona je dobra riba. S novcem sam odvažna! Dobro, idem to učiniti. Čekaj, mislim da ću te zeznuti. Ali nećemo lako odustati. Uzmi potpis. Gospodin Britney udarac. Evo ti, branit ću se. Ne možeš proći kroz ovu malu ranu. Pa, srušio sam ga. Upravo ćeš to dobiti. Čekaj, što je to? Pomozimo! Da me odaberu. Zbogom. Čekaj! Sranje! Upravo je odletjela. Što se dogodilo? Sandy je odletjela? Onda je srušimo. Samo se zdravo hrani. Pa, to je dobra. Tako su sretna. Da. Pobijedili smo je. Daj 5, Gage. Sad je ovaj dvorac uništen i zauzet. Ostali smo bez smeća. Zdravo, lijepa ženo. Spreman sam podijeliti svoj dom. Hej ljudi, je li vam se svidio ovaj video? Onda se pretplatite na kanal, lajkajte ga i ostavite komentari ispod. Vidimo se, bok!